A sljedeća djevojčica koja nam dolazi na pozornicu nosi prekrasno ime, veronsko-šekspirijansko ime Julija Tomljanović je prezime, ima 10 godina, dolazi iz Virovitice, već 3 godine svira klavir i bavi se pjevanjem. Jučer je pjevala jednu odličnu, dobru, staru stvar Mangup, a u finalu će nam se predstaviti sa najnovijim velikim hitom Nine Badrić. Julija Tomljanović sa pjesmom Nine Badrić, Rekao si. Veliki aplauz. sa pjesmom Rekao si. Ja mislim da Nina Badrić ima opasnu konkurenciju sa ovom pjesmom. Šta vi mislite? Ja mislim da da.
Bravo, svaka ti čast, evo i tebi jedna petica. Možeš stići s pozornice. Julija Tomljanović je ovo bila. Sljedeći koji nam dolazi na pozornicu je jedan od onih rijetkih momaka koji imamo u natjecanju. Karlo Božić je njegovo ime. Ima 11 godina, dolazi nam iz Rijeke, bavi se